Trostruko ubojstvo obračun je krim miljea, smatra stručnjak Dubravko Klarić. Zato i nije bilo prijave policiji za iznude i prijetnje. Akteri kriminalnog miljea, ja i svoje kriminalističke prakse se ne sjećam da su prijavljivali neke ozbiljne prijetnje. Uvijek rješavaju među sobom stvari kad se odabere, tako da kažemo, naročito ofanzivno sredstvo, kao što je automatska puška, onda dokazuje čvrstu namjeru počinitelja da izvrši samo ubojstvo. Već da je to uzeto, recimo, kraće vatreno oružje, tipa pištolja, revolvera, onda je već i veća mogućnost promašiti samu žrtvu. A sreća je da u središtu Splita nije stradao nitko od prolaznika. Ubojica je na trgu Šperun upucao dvojicu muškaraca, a samo malo dalje u Radmilovićevoj ulici ubio je i trećeg muškarca. Struka tvrdi da je planirao ubojstvo. Ovakva djela, kao što je to napravio ovaj mladić, se mogu pripisati upravo to jednoj takozvanoj psihopatskoj strukturi ličnosti. Jeli ako vi krenete na ovakav način rješavati određeni problem, onda zasigurno možemo reći da je riječ o ovakvom jednom poremećaju ličnosti. Javnost nagađa da su ubijeni i maltretirali obitelj ubojice, pa neki ubojicu opravdavaju jer je uzeo stvar u svoje ruke. Struka tako nešto ne odobrava, za ubojstvo nema opravdanja. Što neki podržavaju, jer nekima je možda i dozlogrdile su aktivnosti tih pojedinaca koje su ubijeni. Jel? Jer vjerojatno oni su imali su još žrtava i ucjena i žrtava preprodaje droge i tako dalje. Ali nikako nije dobro kad se uzima pravda u svoje ruke. Sve ovo za grad poput Splita je previše. Psihijatar Urlić smatra kako je ovo upozorenje za cijeli sustav. Ipak se treba djelovati u pravcu osnaživanja i poticanja institucija da se usavršavaju i da rade sve bolje. Dokaže li mu se krivnja, osumnjičeni ubojica mogao bi dobiti do 50 godina zatvora.